problem u braku gdje muž mnogo konzumira alkohol i gdje mu, muž konzumira znači svakako da su posljedice alkohola i laži i tuča i prevara i svašta nešto nakon toga se desi da a, s druga strana ohladi prema, a, prema svom supružniku do te mjere je da ne osjeti više nikakvu ljubav Šta u takvim situacijama čovjek može raditi? Šta može? Može kada je u pitanju žena, može savjetovati, može razgovarati, može pokušati uključiti nekoga trećeg da posavjetuje. Znam da je to više teorija nego, nego praksa, ali e, to je ono što može kako bi sutra ako dođe do razvoda braka mogao reći poduzeo sam sve što sam mogao. Znači savjet kritika, dova Allahu da se uključi neko ko će nam pomoći u svemu tome, e, evo ovdje baš stoji u pitanju više puta razgovarali više puta obećao više puta se vraća tu osoba treba da ocjeni dok može da sabura, da pokuša savjetovati kritikovati doviti uključiti nekoga tko je autoritet toj osobi da ga posavjetuje ako to sve ne upali i ako žena dođe na nivo da više ne može trpiti nadamo se i svakako da nema nikakve smjednje šerijatski da traži razvod braka to je ono što mi možemo kazati, znači u sličnim situacijama.